Na 70. godišnjici rada i djelovanja dobrovoljnog vatrogasnog društva Ivanec iz Zaprešića bila je jedna lijepa brojka ljudi. Danas slavimo 70 godina, evo, skupili smo se tom prigodom i očekujemo veliki broj društava koji nam dolaze danas na našu obljetnicu. DVD Ivanec je jedna od najaktivnijih dobrovoljnih vatrogasnih društava u gradu Zaprešiću. Prije svega u ime gradske uprave čestitka na 70. obljetnici. I prije svega treba pripomenuti da su DVD-i u našim mjesnim odborima ruralnog karaktera nositelji društvenog života. Samo da, ako se prisjetimo akcidenta koji se u Ivancu dogodio prije koju godinu, kada je plimni val vode se strovalio iz obronke Sljemljana na mjesto, tada su upravo članovi DVD Ivanec, naravno prosvjetni vatrogasci i svi ostali pomogli u spašavanju ljudi i imovine. Zato nam je izuzetno važno da ova dobrovoljna vatrogasna društva i dalje funkcioniraju, da učlanjuju mlade ljude i da su na neki način spiritus moment svojih mjesta. Dobrovoljno vatrogasno društvo bitno je u svakom selu i gradu. Dobrovoljna vatrogasna društva su zapravo tradicija okupljanja u svim manjim i većim mjestima Republike Hrvatske i većeg dijela Europe. Znači, dobrovoljno vatrogastvo je zapravo tradicija gdje dobrovoljci, jednostavno mještani, obučavaju se za vatrogasnu djelatnost i pomažu drugim sumještanima u svim vrstama nedaća. Nažalost, zadnjih par godina ne mazi nas, znači, dio intervencija. Tu, evo, od samog 2018. kada smo imali u našem mjestu veliku padalinu i poplavu, te onda potres i COVID, tako da, evo, nažalost, i prošle godine nas je pogodila ovo nevrijeme u 7. mjesecu, tako da smo velikim dijelom po intervencijama zadnjih par godina. Predsjednik DVD-a Ivanec iz Zaprešića jest mlad, ali zna kako je društvo izgledalo prije davnih 70 godina i kako izgleda danas. Mi smo manje više familirano svi povezani, znači od naših djedova i pradjedova koji su osnovali ovo društvo. Tako smo mi tim koljenima nastavili, tim stopama i eto danas smo bavimo se tim čim se bavimo. Sam početak DVD-a bio je na dvorištu, znači jednog mog daljnjeg rođaka i eto, tu je jedan prvi sastanak bio i tamo se osnovao i rodila ideja o osnutku DVD-a. Radom ovog DVD-a vrlo je zadovoljan predsjednik vatrogasne zajednice grada Zaprešića i dopredsjednik vatrogasne zajednice Zagrebačke županije. Kako ne bi bio zadovoljan sa DVD-om, poput DVD-a Ivanec koji ove godine ima 70 godina, ovdje kraj nas ima jako puno djece, mladeži, što samo pokazuje da se DVD, odnosno vatrogastvo ovdje cijeni, poštuje, da imamo veliku, odnosno dobru budućnost u tome u vatrogastvu. Tu uključujemo dobru suradnju sa ostalim DVD-ima iz zajednice, znači DVD-om Zaprešić, Kupljenovo, Hruševec, Kupljenski, Pojatno i samom vatrogasnom zajednicom grada Zaprešića, te i samom javnom vatrogasnom postajom grada Zaprešića. Znači, naša komunikacija, naša suradnja uvijek je jako bitan faktor pri samim tim intervencijama. A DVD nije DVD bez mladeži, bez koje jedno društvo ne može živjeti. Djeca pokazuju zanimanje, čemu je trenutno dokaz 30 klinaca koji će nastaviti tradiciju vatrogastva u Ivancu.